Mladi ste, talentirani, čini vam se da cijeli svijet samo čeka da ga osvojite svojom kreativnom energijom. Ipak u stvarnosti vam treba netko tko će otvoriti vrata prema uspjehu, tko će reći svijetu da ste tu i da tražite svoju priliku. Upravo je to učinila Zagrebačka banka, raspisavši jedinstveni natječaj za izložbu radova mladih umjetnika u poslovnicama banke. Prijavilo se 73 umjetnika iz Hrvatske, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Izbor tema i tehnika prepušten je umjetnicima, a svoj stručni sud dala komisija na čelu s ravnateljicom Klovićevih dvora i poznatom likovnom kritičarkom Vesnom Kusin. Zagrebačka banka je ovim potezom, otvarajući natječaj za mlade umjetnike, još jedanput dokazala svoju ogromnu društvenu odgovornost, omogućujući mladim talentima da krenu prvim korakom na našu likovnu scenu. Zagrebačka banka godinama je pokrovitelj, sponzor i partner svih najvećih kulturnih događanja na našim prostorima. Prisjetite se velikih izložbi, veličanstvenih koncerata, značajnih muzejnih projekata. Uvijek je tu bila Zagrebačka banka. Natječaj i izložba radova mladih umjetnika u galeriji Zaba nosi dodatnu poruku. Poruku povjerenja u budućnost i kreativnost mladih ljudi. Dođite u Zabinu poslovnicu u Paromlinskoj. Dođite u Zaba galeriju i pogledajte kako budućnost dobro izgleda.